točno 16 sati, vrijeme za prve današnje vijesti Vinkovačke televizije. Bilo zbog izbjegavanja kontrolnih ispita, bilo iz čiste dosade ili tko zna iz kojih drugih razloga. Bježanje učenika s nastave ili popularno znano markiranje, krajem školske godine povećava se za nekoliko puta. Iako je svaki takav izostanak neopravdan, pa čak i višestruko kažnjiv, markiranje je generacijama gotovo sastavni dio školovanja, pogotovo srednjoškolskog. Osim ukora i isključenja iz škole za neopravdan izostanak iz škole mogu biti kažnjeni i roditelji, i to kaznom do čak 5000 kuna. U Osijeku je za takav prekršaj ove školske godine prijavljeno čak 30 slučajeva. Kako doznajemo na prekršajnom sudu u Vinkovcima, u službenoj evidenciji ovakvih prekršaja nema. No naravno, to ne znači da ih stvarno i nema. Do, pa koji svaki srednjoškolac? Može li se stati na kraj markiranja? Ne. Kako će mene uvati? Naprimjer, ja odem odmah kraj škole kafić, odem kafić. Sad jednog će on u kafić ulaziti, gledati koji je srednjoškolac, ko nije. Jel znaš da ukoliko markiraš da možeš dobiti kaznu do čak 5000 kuna? Ne. Znaš da su kazne do 5000 kuna? Znam, kako ne bi znao. A jel mogu te kazne ništa promijeniti kod srednjoškolaca? A ne mogu, ništa. To sam pričaju. Izaslanstvo Istarske županije, predvođeno županom Ivanom Jakovčićem, po povratku iz Beograda s konferencije o brendiranju, gdje su otputovali po priznanje za najbolje brendiranu regiju jugoistočne Europe u prošloj godini, posjetilo je općinu Lovas. Održan je sastanak na kojem se razgovaralo o konkretnim oblicima suradnje i povezivanja najistočnijeg i najzapadnijeg dijela zemlje, odnosno plave i zelene Hrvatske. A za sastanak nije slučajno izabran Lovas, jer riječ je o najuspješnijoj vukovarsko-srijemskoj općini. Uspostavljanjem konkretne suradnje s Istrom, mnogim našim općinama pružila bi se prilika za napredak i razvoj. Dobar primjer je Istarska županija, koja je i do sada dosta tih projekata ostvarila Europske unije. Jedna suradnja i dvije županije, najistočnije najzapadnije županije Hrvatske, a isto tako zelena plava magistrala. Mislim da smo stvorili okvir da ćemo evo i niz gradova prijateljskih sporazuma bilateralnih sklopiti i općina, i da će i gospodarstvo krenuti. Oni su zainteresirani za proizvodnju hrane, povrtlarstvo, voćarstvo, a mi smo zainteresirani za proizvode koji dolaze iz Istre. Župan gospodin Božo Galić i ja smo naprosto htjeli pokazati koliko nam je stalo do te suradnje najudaljenijih dijelova Hrvatske i vjerujem da će ona nakon ove političke suradnje i početi stvarati i suradnje na području kulture, sporta, gdje je nešto malo lakše, naravno, suradnje na području gospodarstva je takva da mi možemo samo postaviti okvire. I to želimo činiti našim razgovorima. 1876. godine na današnji dan rodio se Vladimir Nazor. Upravo ovaj datum obilježava se kao dan Vinkovačke osnovne škole koja nosi ime ovog pjesnika, a popularno je znana kao Peta škola. Cjelogodišnja priprema obilježavanja dana škole zasigurno je oduševila kako učenike i nastavnike, tako i roditelje, ali i buduće generacije koje će sjediti u ovim školskim klupama. Kreativnost je došla do izražaja i prilikom stvaranja nove školske zastave i grba koji su također ovom prigodom predstavljeni. Središnji nam je motiv bio naravno Vladimir Nazor, a ostalo mi sve po čemu je škola naša poznata. Na primjer vrt, okolo je jako lijepo uređeno, tako da htjeli smo sve to nekako složiti zajedno. Sport. Županjac Zdravko Antunović ponovno je stao na najviše postolje na velikom međunarodnom natjecanju. Naime, u Turskoj je nedavno završeno europsko prvenstvo u pikadu, gdje je Antunović osvojio prvo zlato u momčadskoj konkurenciji, a zatim je isti uspjeh ostvario i u igri parova. Bio je to pravi maratonski turnir koji je započeo u 17 sati, a finalni meč završio je sljedećeg dana, nešto prije 4 ujutro. 15 mečeva, izrazito naporno. Doslovno se rane na nogama otvore, to je strašno bilo naporno, međutim isplatilo se na kraju. Sa svojim kolegom Dragom Horvatom, inače Hrvatom koji živi u Njemačkoj, jednostavno smo deklasirali bez jednog poraza, osvojili zlatnu medalju. I još o vremenu, a ono je napokon stabilnije, vedro je i vruće, temperatura oko 25 celzijevih stupnjeva. No sutra nas očekuje ponovno promjenjivo vrijeme i premda će prevladavati sunčano, prema večeri će uz postupno sve više oblaka mjestimice biti pljuskova i grmljavine. Jutarnja temperatura većinom od 10 do 15, najviše dnevno od 22 do 27 stupnjeva Celzija. Toliko u ovim vijestima, pratite nas i dalje. Sljedeće pripremamo za 18 sati na početku emisije Tu oko nas. Lijep pozdrav do tada.